Sara, kako se osjećate pred svoj 5. nastup na Europskom seniorskom prvenstvu, ovoga puta u Armeniji? Pa osjećam se za početak spremno, pogotovo nakon ovih završnih priprema što smo imali prošli vikend u Svetom Martinu. I osjećam se uzbuđeno zato što već neko vrijeme, par mjeseci nisam imala nikakvo međunarodno natjecanje, pa uzbuđena sam da se ponovo vratim na tatami. Prošle godine ste nastupili na Europskom prvenstvu u Zadru pred domaćom publikom. Koliko vam je to iskustvo pomoglo u vašem sportskom razvoju? Pa, Europsko prvenstvo koje je bilo u Zadru, pošto smo bili domaćini, koliko je bilo pozitivno iskustvo, toliko nije prošlo toliko dobro koliko je možda moglo proći. Nažalost, tamo smo imali možda pritisak jer smo bili domaćini, ali zato za sljedeće Europsko prvenstvo u Armeniji možda će biti malo lakše pošto neće biti tog pritiska i... S obzirom na to da još uvijek čekate svoj veći međunarodni uspjeh, što ste možda promijenili u pripremama za ovo prvenstvo? Pa da, nažalost još nisam imala nijedan veći uspjeh na međunarodnom natjecanju, ali da budem iskrena nisam ništa pretjerano mijenjala što se tiče pripreme za ovo europsko prvenstvo. Držala sam se starog režima isto kako sam radila i svih ovih godina do sad i mogla bi sam spomenuti da možda mi je lakša situacija nego natjecateljima koji su još uvijek u nekim mlađim uzrastima, pošto imaju puno više natjecanja tokom godine, tako da oni moraju na neki način tempirati formu za U21 i za seniorsko. Tako da što se toga tiče, barem mi je to bilo lakše i mogla sam se normalno pripremiti bez pretjeranog razmišljanja. Koji su vam ciljevi na prvenstvu u Armeniji? Pa ciljevi, mogu reći da su mi isti kao što su mi svake godine. Cilj mi je biti naravno bolja nego prošle godine, ostvariti bolji rezultat nego prošle godine, a ako moram reći konkretnije, možda neki plasman u prvih 8. Kata je disciplina koja traži preciznost, snagu i mentalnu stabilnost. Na kojem ste aspektu najviše radili u posljednjim mjesecima? Pa usudila bi se reći da sam za ovo europsko prvenstvo možda čak i najviše radila na nekakvoj mentalnoj spremnosti, za razliku od možda prošle godine kad sam se više fokusirala samo na karate i to, tako da eto. Ko vam je najveća podrška u sportskom životu, posebno kad natjecanja ne idu prema očekivanjima? Pa naravno, najveća podrška su mi moja obitelj i prijatelji, treneri i kolege iz kluba. Ista stvar i u onim trenucima kada baš ne ide po planiranom, jer naravno da mi nisu oni podrška u tim trenucima, ne bih ni smatrala podrškom u trenucima kada sve ide kako treba. Kakva su vaše očekivanja od konkurencije na Europskom prvenstvu? Postoji li neka natjecateljica koju posebno pratite? Pa nikoga ne pratim posebno, naravno pratim Premier lige i turnire koji su bili u zadnjih mjeseci, ali ne pratim nikog posebno, više se fokusiram na svoj trening i na to kako ću ja odraditi natjecanje. A što se tiče konkurencije, otprilike isto kao i svake godine, naravno tu su Španjolka, Talijanka koje su već iskusne i koje su već tu dugo u medaljama zadnjih godina, ali naravno ni ove ostale ne smijem podcijeniti, te svakom je konkurencija, ali sam će se na Europskom pokazati ko se bolje pripremio. Što vas osobno najviše motivira da nastavite trenirati i natjecati se na vrhunskoj razini? Pa najviše me motivira, isto kao kad sam i ušla tek u reprezentaciju, rekla sam da neću stati s karateom sve dokle god vidim da sam tu i dalje u nekakvom, ajmo reći, vrhu. Tako da to me motivira i motivira me naravno želja za time što nisam postigla nikad tu europsku medalju, tako da dokle god mogu, pokušat ću u tome uspjeti. Hvala Sara i sretno. Hvala puno.